Sigurno je da više Europe nije rješenje za sve, ali više Europe, kada govorimo o monetarnoj uniji, sigurno je dobro rješenje. Više Europe, kada govorimo o energetskoj uniji, sigurno je dobro rješenje. Više Europe, kada govorimo o digitalnoj uniji, također je sigurno dobro rješenje. Zato trebamo ambiciozni izvještaj i zato naš klub neće podržati ovaj izvještaj, jer vjerujemo da nam trebaju snažnije, brže reforme, vjerujemo da uz te reforme trebaju postojati i jasna pravila. Jer bez jasnih pravila koje će se svi držati nema zajedničke Europe i nema zajedničkog uspjeha. A samo zajednički uspjeh će jamčiti i zadovoljstvo naših građana. Kako god mi ovdje razgovarali i kako god i na što god se mi pozivali ovdje, siguran sam da više Europe u slučajevima koje sam naveo može samo pomoći boljitku življenja naših građana u EU.